Ja ne mogu zbog nekoliko desetaka ili stotinjak ljudi iznevjeriti 200 i nešto tisuća građana Istre koji su svjesni činjenice da nam je neophodno zaista kvalitetno razriješiti pitanje otpada. Ono što ne prihvaćam je podmetanje i neistine i laži koje čujem od prosvjednika, a to je da će se na Kaštijun dovoditi smeće iz drugih županija, da će se dovoditi smeće iz Europe, da ne kažem što sve nisam čuo.